Prvo što treba učiniti je potpuni prijelaz na atmosferske generatore vode i prestanak crpljenja vode iz površinskih i podzemnih izvora. Atmosferski generatori vode mogu proizvesti dovoljne količine vode potrebne kako za piće, tako i za industrijske potrebe. Oni će biti od životno važnog značaja u uvjetima krize vode i osigurat će održivost vodoopskrbe. Drugi korak je rekonstrukcija kanalizacijskih sustava. Voda se ne smije ispuštati u otvorena vodena tijela. Treba je usmjeriti u tlo pročišćeno i tek nakon prirodnog konačnog pročišćavanja kroz slojeve tla treba dospjeti u vodene površine. Izvlačenje vode iz atmosfere za 70% rješava problem pogoršanja klimatskih pojava, a pročišćavanje otpadnih voda za još 30%. Ovo će omogućiti da nekoliko ciljeva održivog razvoja Ujedinjenih naroda budu u potpunosti postignuti odjednom. Treći važan korak za uvođenje generatora energije bez goriva GBG-ova, koji su zbog svoje energetske intenzivnosti potrebni kako bi generatorima atmosferske vode osigurali potrebnu i pristupačnu energiju. Važnost za sustave za proizvodnju vode mora se obnavljati iz prirodnih izvora, to zahtjeva uklanjanje otvorenih rezervoara. Upravo će uvođenje GBG-ova smanjiti ovisnost o hidroenergiji i omogućiti otvaranje brana. Vraćanje rijeka u izrovna korita i oživljavanje njihovih prirodnih tokova eliminirat će stajaću vodu i revitalizirati ekosustave. Ove će mjere također omogućiti postizanje niza ciljeva održivog razvoja koje je osvojila Opća skupština UN-a. Ovo su prioritetni koraci ka spašavanju planeta, a ako se implementiraju, vidjet ćemo opipljive rezultate u roku od 2-3 godine. Međutim, važno je shvatiti da se proces klimatskih promjena ubrzava, a mi ga nećemo moći automatski zaustaviti. Stoga se u prvoj godini situacija može malo pogoršati, ali otprilike 8 do 14 mjeseci kasnije sve će se početi popravljati. Za 5 do 8 godina vidjet ćemo koliko će se vode pročistiti. Ovo će vratiti oceanu funkciju hlađenja planeta. Poplave, suše, nenormalni vjetrovi i temperaturne fluktuacije će nestati. Klima će postati puno nježnija i predvidljivija. Tako ćemo, zahvaljujući implementaciji generatora atmosferske vode, dobiti dodatno vrijeme za razvoj štita koji će zaštititi naš planet od izvanjskog kozmičkog udara.